Dragi gledatelji Hope Channela Hrvatska, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj nastavljamo razmišljati o Mateju 10. poglavlju. Ovo je serija Isusov život. Jeste li čuli nekada da kažu ljubav će spasiti svijet? Ja sam čula puno puta da se to ponavljalo. I obično značenje toga je da ako samo budemo dovoljno voljeli ljude, da će onda doći, malo po malo, doći do jedne velike promjene u kojoj će se ta naša ljubav koju pokazujemo prema drugima onda raširiti od njih prema drugima i više neće biti mržnje, neće biti ratova, a neće biti svakako ni siromašna, jer ćemo se svi brinuti jedni za druge. Ne znam, vjerujete li vi u tu teoriju? Vjerujete li vi da će ljubav spasiti svijet? Osnova ove teorije je a, vjerovanje da ljubav rađa ljubav. Vjerujem, vjerujem da ćete se makar sa tim svi složiti. Ljubav rađa ljubav. Kada ja nekome pokažem ljubav, onda postoji velika šansa da će i ta osoba v ljubavlju uzvratiti meni. Hajde da malo razmislimo o ovome. Kada je Bog odlučio spasiti ovaj svijet koji je a, pao u grijeh i to je ono o čemu čitamo ovdje u deset glavi evanđelja po mataju o čemu smo već razmišljali u prethodne a, dvije epizode isus šalje svoje učenike da navješćuju tu vijest tu radosnu vijest vijest o spasenju ovoga svijeta vijest o kraljevstvu nebeskom da to navješćuju drugima i kada je bog razmišljao dakle, o tome na koji način će on spasiti svijet on je došao do jedne ideje koja zvuči poprilično slično a to je ljubav će spasiti svijet međutim da li je isus mislio da li je bog mislio na ovu potpuno istu stvar na koju ljudi misle kada kažu ljubav će spasiti svijet da li je njegova definicija njihova definicija potpuno ista kada je bog razmišljao o tome da će spasiti, ljubav spasiti svijet on je razmišljao o tome da e, ono što on želi proizvesti u ljudima jeste odgovor ljubavi. Dakle, on jedino ljubavlju može proizvesti odgovor ljubavi kod drugih, kod svojih stvorenja. Kada smo ga jednom, mi kao čovečanstvo, kao ljudska rasa, kada smo ga napustili i kada smo otišli svojim putem, Bog nije želio prisiliti nas da se vratimo natrag. Nije želio izbrisati iz naše memorije izbore, loše izbore koje smo ranije napravili i a, staviti u nas nekakav čip, nešto koji će nas natjerati da od tada pa nadalje radimo uvijek samo ono što on želi. Ne, on je želio da mi i dalje zadržimo slobodu, ali i da tjim, svoj, tu svoju slobodu iskoristimo tako što ćemo njega prihvatiti za svog spasitelja. I on je upravo vjerovao da jedino ljubav može e, roditi ljubav. I zbog toga kada odemo u Ivana u 12. glavu, tamo nalazimo da Isus kaže da kada on bude bio podignut od zemlje, drugim rječima kada bude bio razapet na križu, da će tada sve privući k sebi. Dakle, tada će svi upreti pogled u njega. Svi će biti zadivljeni tim velikim činom ljubavi koju je on pokazao prema nama. Međutim, znači li to da će se ljubav roditi u srcima svih onih koji budu zapanjeni i šokirani time što je Bog učinio za nas. Kada u tom istom evanđelju, u Ivanovom evanđelju, počnemo čitati prvu glavu, tamo nalazimo da kaže da je Bog toliko, dakle, ljubio svijet i Isus je došao na ovaj svijet i on je bio vidjelo ovome svijetu, ali kaže da je došao na svijet, a svijet ga je odbacio. A onda je došao k svojima, a i svoj su ga odbacili drugim riječima izgleda da ljubav uvijek ne rađa ljubav zbog čega je to tako hajdemo nastaviti čitati sada mateja 10. u glavu tamo gdje smo stali u prethodnoj epizodi da vidimo zbog čega je to tako zbog čega odakle dolazi a, ta nekakva konfuzija vezano uz to da li ljubav spašava svijet ili, ili ga ne spašava Evo, stigli smo tamo negdje do 13. redka. Govorili smo, čitali smo u stvari 12. i 13. reda koji su govorili o tome kako prvi evanđelisti, 12 učenika, kada budu odlazili u domove ljudi, trebaju im željeti mir. I onda smo tamo već nazreli da ima različitih odgovora na ljubav. Da ljubav ne rezultira uvijek time što, što će i drugi odgovoriti na tu ljubav ljubavlju kaže, tamo smo čitali da, da oni trebaju donositi mir, ali kaže, ako dom bude dostojan, neka mir vaš dođe na nje. Ali ako ne bude dostojan mir vaš, neka se vrati k vama. Drugim riječima, neće svi na ljubav odgovoriti ljubav. Iako je misija učenika bila da pokažu istinsku brigu za ljude, a to je ništa drugo nego ljubav u praksi, da im pomognu u svemu što je bilo potrebno pomoći, pa da ih onda i pouče o vječnoj dobrobiti, o tome što je Bog pripremio za njih, ipak neće svi odgovoriti na ljubav ljubavlju. Ljubav. I evo čitamo onda i 14. redak. A ako vas tko ne primi i ne posluša riječi vaših, izlazeći iz doma ili iz grada onoga, otresite prašinu sa svojih nogu. Što to znači? Kakav je ovo izraz sada? Kaže ako vas neko ne primi, a očito da će biti takvih slučajeva čim Isus ga opisuje ovdje, izlazeći iz doma ili grada otresite prašinu sa svojih nogu. To je bio izraz koji je značio mi nemamo nikakvog dijela više sa vama. Vi ste imali priliku ali ste ju odbacili i mi, mi nismo sada više odgovorni za posljedice vaših slobodnih izbora. I onda Isus čak nastavlja i dalje, još teže i kaže, zaista kažem vam, podnošljivije će biti zemlji Sodomskoj i, Sodomskoj i Gomorskoj u dan suda nego li gradu onomu. Sada on govori o tome kako ide, ide još dalje u stvari i govori o onoj konačnoj, konačnoj sudbini onih koji budu u potpunosti odbacili na kraju tu ponudu evanđelja i ponudu spasenja. Zar nije ovo čudno? Za sve nas danas koji vjerujemo u a, taj koncept da će ljubav svakako spasiti svijet, ovo zvuči jako čudno. Jer ne znam da li ste vi čuli, ali ja sam čula da se obično kaže ovako. Ako neko odbaci ono što mu nudite, ako neko ne prihvati taj vaš izraz ljubavi, to onda dokazuje da to nije bila prava ljubav. Dakle, rezultat potvrđuje je li ono što je bilo učinjeno, bilo dobro ili nije. Ljubav mora roditi ljubav. Međutim, to takva jedna izjava dolazi u obzir samo ako se definicija ljubavi drugačije shvati nego onako kao što ju Biblija predstavlja. I zato nastavljamo čitati dalje da bismo vidjeli koja je ta Isusova definicija ljubavi. Kakva je ovo ljubav kada se ona može tako lako i odbiti. Čitamo dalje od 16. redka. Evo ja vas šaljem kao ovce među vukove. Budite dakle mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. No čuvajte se od ljudi, jer predavat će vas vjećima i po svojim će vas sinagogama bičevati. Isus ide još dalje. I ono što Isus opisuje dalje u ovom poglavlju nije toliko vezano za taj prvi posjet koji će učenici učiniti drugim mjestima, jer već smo rekli da su oni bili poslani u neke gradove i u neke krajeve u kojima Isus već bio i gdje je već bilo ljudi koji su bili prijatelji i za koje je bilo najvjerojatnije da će prijateljski odgovoriti na taj njihov poziv. Ali Isus je govorio o 12 storici, ali je imao poruku i za buduće i za njihove buduće odlaske kada budu već malo postali čvršći kada budu biti u stanju podnositi malo više a također i kroz buduće vjekove kada budu znao je o svim progonstvima o kojima i vi sigurno znate i čitali ste u povijesti što se sve dešavalo kada su ljudi propovijedali evanđelje i zbog toga isus ide još dalje i nastavlja govoriti i kaže evo šaljem vas kao ovce među vukove zašto je isus govorio na ovaj način da probamo odgovoriti na to pitanje što je to što čini da je vijest evanđelja tako ne dobrodošla ako je vijest evanđelja potpuna, cjelovita dobrobit ljudi o kojoj smo govorili u prethodnoj epizodi, kako je onda moguće da ljudi ne odgovore na tu ponudu da im pomognete da učinite njihov život boljim, da im pokažete kako mogu potpunosti ispuniti svoj život, kako mogu postati sretniji, kako je moguće da bude ovako žestok odgovor na to. Kaže vas kao ovce među vukove. Pa kao što sam već spomenula, ovo je jako povezano sa tom definicijom ljubavi. Razlog zašto danas većina ljudi vjeruje da će ljubav spasiti svijet je zbog njihovog pogleda na ljubav koji bi se mogao otpisati od prilike onako pojednostavljeno rečeno, naravno to je puno kompleksnije, ali ovako pojednostavljeno rečeno, moglo bi se svjes... ta, ta pokazivanje ljubavi bi se moglo svesti na dvije riječi. A to su ugađanje drugima i tolerancija ukoliko uvijek ugađate drugim ljudima i činite samo ono što oni žele da vi činite i samo ono što je njima ugodno i samo ono što oni smatraju da im trebate napraviti i svaki put uradite baš ono što bi oni a, zamislili ono što su oni zamislili da vi trebate napraviti za njih naravno da će njihov odgovor biti makar u početku a, da će njihov odgovor uvijek biti nekako radosno prihvaćanje onoga što činite za njih ili ako ih tolerirate ako ih pustite da oni rade što god žele ali vi uvijek ih tolerirate i nikada a, ne odete protivno ne idete protivno onome što oni čine naravno da će oni to uvijek lagano prihvatiti i postoji ta neka ideja da je upravo to sadržaj prave ljubavi da prava ljubav se ponaša upravo tako pa ako vas neko pita da li je nešto neko djelo koje je učinjeno dijelo ljubavi ili nije evo kakav vi donosite sud na osnovu čega vi donosite sud da li je nešto dijelo ljubavi ili ne zar makar se ja pronalazim u tome često da nekako budemo u nekakvom a, roze svijetu u kome smatram da samo ako je nešto ugodno ako je nešto lijepo ako je nešto mirno ako je nešto tiho to je ljubav ako mi se nešto dopada ako, ako se dobro osjećam u tome to onda mora biti ljubav Međutim, u ponudi evanđelja to nije tako. Samo ako se vratimo na početak, na ono što smo rekli e, na početku ove epizode. Kada je Bog želio spasiti ovaj svijet, On ga je želio spasiti ljubavlju. Ali On nije koristio ni toleranciju, ni ugađanje. Baš naprotiv, ne samo što nije ugađao sebi, već je sve žrtvovao za nas i došao na ovaj svijet, već isto tako nije ugađao ni nama jer ponuda spasenja je poprilično zahtjevna. I to je ono u čemu se razlikuje ova današnja ideja o tome da će ljubav spasiti svijet od ove božanske ideje da će ljubav spasiti svijet. Ljubav koja spasava ovaj svijet je samo požutvom na ljubav Isusa Krista. Kada je Isus rekao da će svi pogledati na njega kada bude uzdignut iznad zemlje, kada bude raširio svoje ruke na križu, on je govorio o jednoj drugoj vrsti ljubavi, o samopožrtvovnoj ljubavi, o ljubavi koja a, mora biti čvrsta, o ljubavi koja mora biti jaka, o ljubavi koja zahtjeva puno samoodricanja. O ljubavi koja ne želi ostaviti drugu osobu tamo gdje se nalazi pod izgovorom tolerancije. O ljubavi a, koja ne želi uraditi ono što je lagano i ono što će neka druga osoba na prvu voljeti, već ono što će toj drugoj osobi osigurati istinski sretnu i dobru budućnost. Pa čak ako sad malo i zaboli. Kada mi gledamo Isusa Krista i kada smo stvarno svi privučeni njemu na križu, mi smo privučeni i šokirani tolikom samopožetvovnošću. Ali gledajući samopožetvovnost i, i mi, mi shvaćamo da odgovor ljubavi na tu ljubav je isto samopožutvovanje. I to je razlog zbog čega je ta ljubav, božanska ljubav, toliko često neprihvaćena. Ono što mi ljudi volimo, a osobito u ovo naše vrijeme individualizma i takozvane tolerancije i takozvane ljubavi što se promovira, u stvari je više nekakvo ugađanje sebi. Ako ja vas toleriram u svemu što vi radite i nikada vam ne kažem da je krivo nešto što ste napravili, da će vas to odvesti u propast, ili ako ja uvijek vama ugađam u svemu što vi želite, zbog čega ja to zapravo radim? Zašto ja sebi tako definiram ljubav da bi, da bi vam mogla upravo to napraviti? pa prvo zato što će naravno to osigurati da ne bude nekakva burna reakcija s vaše strane i da me vi i to će osigurati da, da me vi a, volite na određeni način da imate onako neka fina osjećanja prema meni i da ste dobri prema meni ali tu je i još jedan dublji razlog to isto tako onda daje i meni pravo da i ja isto se ponašam a, na, na sličan način i prema sebi ako ja vama dopuštam da vi, budete, da, da, da vi budete u centru da sve ono što vi radite i sve ono što vi želite možete slobodno provesti i ako se moja ljubav svodi na to da vam samo osiguram da vi uvijek napravite sve ono što vi želite što ja zapravo time činim ja vama pomažem da ostanete samo okrenuti i da budete centar svog svijeta zašto bih ja to radila pa zato što to onda i meni dopušta, daj mi slobodu da i ja budem centar svog svijeta. Međutim, Bog nije tako razmišljao. Bog je upravo uradio nešto nasuprot tome. On je da bi nas izvukao iz naše usmjerenosti ka sebe i sam se okrenuo u potpunosti prema nama i uradio nešto što je zahtjevalo samo požrtvovnost, nešto što je zahtjevalo puno žrtve, puno žrtve od njega. U Bibliji terminologija koja se koristi za usmjerenost na sebe je dobro poznata, a to je riječ grijeh. Grijeh je usmjerenost na sebe. Grijeh je sebičnost. Grijeh je pogled samo prema sebi i u sebe i grabljenje samo za sebe. Nasuprot grijehu stoji ljubav. I to je zašto je Bog došao pokazati nam ljubav. Jer ta njegova definicija ljubavi je zapravo samopožrtvornost. Briga za druge, okrenutost od sebe ka drugim ljudima, okrenutost ka njihovim potrebama i pomaganje drugim ljudima da postanu ono najbolje i najviše što mogu biti. Međutim, ako je Bog prema nama pokazao samopožrtvovnu ljubav, jedini pravi odgovor na tu ljubav jeste, kao što smo već spomenuli, da i mi pokažemo samopožrtvovanje. To znači da da bismo išli za Kristom mi moramo biti spremni a, isto tako se odreći sebe kao što je on bio spreman odreći se sebe. I sada ćemo nastaviti dalje čitati a, Matej 10. U glavu i onda će nam nadam se sa ovom a, pozadinom biti malo jasnije zbog čega kada neko propovijeda evanđelje to ne nailazi na a, odgovor ljubavi uvijek sa druge strane to ne nailazi na pogodan odgovor. Ako su u konfliktu grijeh i ljubav, to onda znači da da bi neko prihvatio ljubav mora odbaciti grijeh, a to je ono oko čega se vodi velika borba u svemiru. Jeste li mislili da će đavo tek tako dopustiti da neko napusti njega i da ode na božju stranu? Da će nam tek tako biti lagano da se odreknemo grijeha koji je usmjerenost ka sebi i da prihvatimo ljubav koja je usmjerenost ka Bogu i ka drugima. Ni najmanje. Kada god pokazujemo istinsku samopožitvomnu ljubav, kada god gledamo u, na kristov, križ i gledajući tu njegovu ljubav, kada ona otopi ovo naše kameno i ledeno srce i kada prihvaćajući tu ljubav i mi postajemo samopožitvomni i pokazujemo istu tu samopožitvomnu ljubav, onda i naša ljubav zahtjeva isti odgovor od drugih. I tada sve ovaj, te duhovne sile zla a, odjednom a, kreću u akciju. I to je razlog zašto je Isus rekao da ja vas šaljem s porukom ljubavi, ali još uvijek vas šaljem kao ovci među vukove. Zbog toga što samopožrtvovna ljubav nije nigdje dobro došla. Jer ako od ja vama pokažem samopožrtvovnu ljubav, onda to od zahtjeva i od vas isto. I da odgovorite istom mjerom. I to je nešto što što niko ne želi. Zato ovdje Isus i kaže: Budite dakle mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Dakle budite pažljivi na koji način a, se ponašate. A, imajte uvijek to Srce, duboke ljubavi za druge e, ljude. Ali nemojte biti slabi u tome. Nemojte samo ugađati ljudima, već budite uvijek u stanju e, prepoznati koji je najbolji način da se uradi nešto za njih. Drugim riječima, postoji jasan kontrast između Boga i e, njegove strane i one druge satonine strane. Mentalitet ovaca i mentalitet vukova nije isti. Mentalitet a, jedne strane i mentalitet druge strane je potpuno drugačiji. Bog uvijek pokazuje samo požrtvovnost ali to nije neka slabost, već je to snaga. A, a isto tako i ova druga strana uvijek pokazuje brigu samo za sebe, a to je prava slabost. I zato je Isus ovdje rekao u 17. redku, no čuvajte se ljudi. Što je to značilo? U prvoj epizodi smo već počeli govoriti o tome da je Isus rekao da trebaju dvojica po dvojica učenika ići skupa. Da se savjetuju međusobno. Zašto? Evo sada vidimo još jedan razlog. Zato što u toj duhovnoj borbi koja se vodi na ovome svijetu potrebni smo jedni drugima da bi mogli zajedno prepoznati i izboriti se protiv svega što dolazi na nas. No čuvajte se od ljudi, znači da ne trebamo dozvoliti sebi da dođemo u takvo stanje da a, nismo sposobni pronaći druge ljude među onima koji imaju isti pogled na svijet koj, s kojima ćemo se savjetovati i s kojima ćemo moći dijeliti svoje najdublje a, želje i čežnje i pothvate. I da ne trebamo nikad sebi dozvoliti da dopustimo da ideje iz svijeta vukova prodru u svijet ovaca i da one kreiraju na koji način ćemo se mi odnositi prema drugima dakle iako smo trebamo biti mudri kao zmije istovremeno ne možemo sebi dozvoliti da postanemo a, beskrupulozni kao što su vukovi već moramo i dalje ostati bezazleni kao golubovi i onda dalje nećemo čitati sve redke ovdje ovdje se govori o tome kako će a kasnije već Isus gledajući u budućnost, dakle kako će njegove sluge i sve one koji budu propovedili njegovo evanđelje, što se ne odnosi samo na propovednike, već na sve, jer smo rekli svako ko se rađa za kraljevstvo Božje, rađa se kao misionar, da će ih izvoditi i pred kraljeve, dakle i u, u toj političkoj sferi će ih predstavljati kao nekakve zločince, što nije ništa novo, ali tako, i Krista su isto tako predstavili kao zločinca onda isto ovdje Isus kaže nemojte se brinuti oko toga dalje od 19. i 20. redak, nemojte se brinuti oko toga na koji način ćete obraniti tu veliku vijest ljubavi koju sam vam rekao, jer ako ste vi svakoga dana u odnosu sa mnom, ako svakoga dana učite od mene, onda ćete i toga dana imati što reći, jer će vas sveti duh naučiti. I onda dolazi 21. redak, ovaj moramo pročitati. I taj redak je kasnije jako povezan i sa recima od 34. pa nadalje. Kaže ovako, a brat će brata predavati na smrt i otac dijete i ustaja će djeca na roditelje i ubijati ih i svi će vas mrziti zbog imena mojega, ali tko ustraje do svršetka, taj će se spasiti. I čitamo kao što smo rekli od 34. redka, ne pomišljajte da sam došao donijeti mir na zemlju, nisam došao donijeti mir, nego mač. Ta došao sam razdvojiti čovjeka od oca njegova i kćer od matere njezine i snahu od sve krve njezine i neprijatelji čovjeku bit će ukućeni njegovi. Tko voli oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan. I tko voli sina ili kćer više nego mene, nije mene dostojan. I tko ne uzima križ svoj i ne ide za mnom, nije mene dostojan. Kada smo počeli ovo razmišljanje riječima ljubav će spasiti sve, svi smo se nekako lijepo osjećali u tom trenutku, zar ne? Ali sada kada dolazimo do o, ovih Isusovih riječi, odmah to više nije isti osjećaj. Međutim, a, ovo je istina. Kada je slao svoje učenike u svijet, kada ih je slao da idu raditi među ljudima, Isus im nije želio zatajiti kako stvari na ovom svijetu funkcioniraju. Nije želio zatajiti od njih tu činjenicu da postoji velika borba između dobra i zla. Nije želio zatajiti od njih činjenicu da ljubav ne rađa uvijek ljubav. Jer da bi ljubav mogla roditi ljubav, mora postojati slobodan odgovor iste takve samopožrtvovne ljubavi, prihvaćanje te samopožrtvovne ljubavi sa druge strane a kada nema tog samopožetovnog odgovora s druge strane, to onda znači da se grijeh duboko uselije u to uh, drugo srce, ukoliko je naravno poruka propovedana upravo kao poruka ljubavi i na prikladan način, a ne na neprikladan način, uh, i da je onda to drugo srce izabralo ostati u ovoj uh, grešnoj sebičnosti. Takva, takav odgovor uvijek želi ušutkati one koji šire ljubav i zbog toga je ovdje isus rekao da je vrlo za očekivati da će odgovor ponude ljubavi biti na ponudu ljubavi biti upravo ovakav a razlog zašto se u ovoliko redaka bavi upravo onima koji su u najbližim odnosima jeste zato što su to odnosi u kojima bismo očekivali najviše prihvaćanja i najviše ljubavi i zato što je najteže kada se upravo u tim odnosima, u obiteljskim odnosima stvore ti loši odnosi zbog toga što je neko odlučio odbaciti Božju ponudu samo na ljubavi. I zapazimo, Isus nije rekao da je njegovo evanđelje ono koje donosi samo po sebi, koje donosi mač i koje će izazvati u drugima neprijateljstvo. Ne, on samo govori o tome da njegova ponuda ljubavi, ako bude odbivena, da onda to odbijanje će donijeti razdor i sukobe i mentalitet Vukova. To je ono što, se, što će se desiti. Međutim, ona i hrabri. U 24. i 25. redku Isus kaže nije učenik iznad učitelja, niti sluga iznad gospodara svojega. Dosta je učeniku da bude kao njegov učitelj i sluzi kao njegov gospodar. Ako su kuće gospodara nazvali Belzebubom, koliko će više ukućene njegove? Drugim riječima on kaže, ako vam je teško, pogledajte na ono što se desilo sa mnom. Vi ste samo moji sljedbenici. Ja sam prvi patio i otvorio sam taj put patnje i uh, za vas. I onda od 26. do 33. redka on govori o tome da trebamo sve staviti u jednu drugu perspektivu. Da trebamo staviti sve ono što nam se dešava ovdje. Pa i to ako nas neko možda progoni, ako neko ne želi odgovoriti ponudom, na ponudu ljubav, ljubavi ljubavlju, već ako želi odgovoriti e, progonstvom, da i to trebamo staviti u jedan širi kontekst. A taj širi kontekst je kontekst vječnog života. I zato Isus to govori o tome da se ne trebamo bojati onih koji čak mogu nas možda i ljubiti. Jer još uvijek oni nam ne mogu oduzeti vječni život. Ne mogu nam oduzeti vječnost s Kristom. Puno je važnije biti u miru sa Bogom nego li u miru sa ljudima. Zato ovaj redak koji nam zvuči čudno, ne pomišljajte da sam ja došao donijeti mir na zemlju, pa kako to kad je malo prije rekao učenicima upravo da trebaju donositi mir, te izjave zapravo uopće nisu u sukobu jer Isus donosi mir ali ne prihvaćaju svi mir. I tu u od 29. redka do 33. on nam govori o Božoj brizi, čak i za male vrapčiće, govori nam o tome da je svaka vlas, na našoj glavi izbrojena. Ponekad mi to razumijemo kao da to mora značiti da onda sigurno nam se neće ništa loše desiti. Ali vidite u kakav je kontekst to ovdje stavljeno. Ne, to nam samo kaže da nas Bog prihvaća i da je sa nama i prolazi kroz, zajedno sa nama kroz sve kroz što mi prolazimo ako idemo istom tom stazom samoodricanja kojom je on išao i daje nam te prekrasne riječi 32. i 33. redka koje kažu da ako mi ovdje priznamo njega, čak i u teškim uvjetima i on će nas priznati pred ocem. I 39. redak kaže, tko nađe život svoj, dakle ko misli da je našao nekakav komfort, da je našao neki izvor svoje radosti izvan mene, na kraju krajeva će ga izgubiti. A ko izgubi svoj život mene radi, naći će ga. Dakle, ako izgubimo ovo zemaljski život, čak da dođe i do toga progonstva da izgubimo a, ovo zemaljski život, njega radi na kraju krajeva, dobijamo zapravo sve. Vječni život i Božje prisustvo sada u ovom životu. Ali Isus nije želio završiti ovo poglavlje ovim teškim i turovnim riječima o tome da ljubav nije dobrodošla na ovom svijetu. Istinska samopožrtvovna ljubav nije dobrodošla na svijetu u kome vlada grih. On nas navraća ponovo na ono gdje smo započeli, a to je učenici koji ulaze u domove ljudi i gdje oni žele doneti mir tim domovima. I čitamo od 40 do 42. stihka. Tko prima vas prima mene. Dakle neće vas svi odbaciti. Može vam se učiniti da svi odbacuju, ali neće svi odbaciti. Kao što ste vi primili moju riječ, tako će i drugi primiti moju riječ kroz vas. Tko prima vas, prima mene, a tko prima mene, prima onoga koji me posla. Tko prima proroka u ime proročko, plaću će proročku primiti. I tko prima pravednika u ime pravedničko, plaću će pravedničku primiti. I tko god napoji jednoga od ovih malenih samo čašom hladne vode u ime učeničko, zaista kažem vam, neće mu propasti plaća. Isus nas uzima iz ove realnosti i kaže i ono što se nama čini malo da je učinjeno, ima veliku plaću na nebu. Uzima nas iz ove realnosti i stavlja nas u realnost kraljestva nebeskog koje će doći. Hoće li ljubav spasiti svijet? Da, ljubav spašava svijet, ali ne na način na koji se to promovira često u nekakvim običnim krugovima. Ljubav spašava svijet tako što Isus Krist dolazi na ovaj svijet i razapet je na križu. I svi gledajući u tu ljubav nešto se budi u njima, ali ne odgovaraju svi jednako na tu ljubav. Zato Isus šalje svoje učenike dvanaestoricu nekada a nas danas svakoga od nas koji smo upoznali njegovu ljubav on šalje da tu ljubav dijelimo drugima zbog toga što želi da što više ljudi odgovori na njegovu ljubav ljubavlju on nas ne ostavlja u zabludi a, i u tami pa da se kasnije razočaramo ako neko ne odgovori na našu ljubav ljubavlju on nas upozorava unaprijed da je sukob između ljubavi da je sukup, veliki sukob zapravo između ljubavi i grijeha da su to dvije realnosti koje ne idu zajedno i da ova realnost grijeha ima tu prirodu vukova koja pokušava uvijek uništiti one koji žele koji ih podsjećaju na to da je potrebno pokazati istinsku samopožrtvovnu ljubav ali bez obzira na sve ono što se dešava ovdje, onda usmjerava naš pogled prema nebu i kaže ja se zauzimam za vas, ja se zalažem za vas, ja vam pripravljam mjesto. Plaća, plaća je vaša velika. Plaća svih koji vas prihvate je također velika. Isus poziva i vas i mene danas da uđemo u to veliko dijelo navješćivanja istinske ljubavi, samopožrtvovne ljubavi svijetu. Poziva nas da mi budemo oličenje te ljubavi i tako pokažemo da smo stvarno mi prihvatili Božju ljubav. Poziva nas da svjedočimo svojim životom, svojim riječima, svojim djelima tako što ćemo se brinuti za druge ljude i za njihove istanske potrebe. Pozivam nas da imamo tu ljubav koja je čvrsta, koja je solidna, koja nije samo nešto tako promjenljivo što začas nestaje ili nešto što uvijek ugađa drugima samo zato da bi joj bilo lijepo već je to ljubav koja čini ono što je najbolje za druge ljubav koja se žrtvuje do kraja jer se i bog za nas žrtvovao do kraja i isus je rekao da je to istinski život život pun zadovoljstva bez obzira na to što a, može postojati to protivljenje sa strane ako idemo na ako idemo u to, taj, u to dijelo propovijedanja evanđelja na način na koji je isus rekao a to je ako idemo u zajednici sa svojom braćom i sestrama a ne onako sami puno će biti ljepše i lakše biti u tome i ako znamo da je bog sa nama u tome i da je on onaj koji je prvi prošao taj put prije nas i da on sada hoda sa nama i da se zauzima za nas i da nas drži u svojoj ruci, da je toliko zainteresiran za nas, da su sve naše vlati izabran, e, izbrojene, onda će nam to biti život istinskog zadovoljstva. Kada je izabrao 12 storicu, Isus nije izabrao 12 storicu koji će najviše stradati, najviše patiti i biti najviše odbačeni od svih. Ne. On je izabrao 12 storicu koji su trebali biti oni koji će probiti put, koji će biti ona prethodnica, prvi koji će ići i širiti tu radosnu vijest o božanskoj ljubavi ovome svijetu i koji će onda i osjetiti i iskusiti tu radost onih koji će primiti mir koji će oni donijeti njihovim domovima. Želite li vi iskusiti tu radost? Vjerujem da želite. A što se dogodilo kada su učenici se vratili sa ovakvog jednog putovanja, o tome ćemo više u sljedećoj epizodi. Pratite nas i dalje.